Traversez au ballon. Au moment. Prekršila si pravila. Išla si na površinu. Čovjek se utapao, morala sam ga spasiti. Tvoja opsjednutost ljudima mora prestati. Ali samo želim saznati više o njima. Ariela, nemoj! Od redatelja Roba Marshalla. Jadno dijete. Ja ti mogu pomoći. Ne možeš živjeti iznad površine ako i sama ne postaneš čovjekom. Je li to uopće moguće? Zato sam ja ovdje. Jesi se ti to nekako promijenila? Ne mogu baš shvatiti što, a... Pa ima noge, blesačo! Ovog svibnja. Ne sve, ali osjećam nešto jedino počelo znam. Dajem ti riječ, učit ću me. Čovjek, ti si sirena. To ne znači da smo neprijatelji. Mala sirena. Svibanj 2023.